Zbog nadolazećeg blagdana svih svetih i dušnog dana do 2. studenog očekuje se pojačan promet vozila i putnika preko svih graničnih prijelaza. Kako je u tijeku izgradnja graničnog prijelaza Županja Orašje, za vrijeme produženog vikenda na ovom graničnom prijelazu očekuju se veći zastoj u prometu, jer teretna vozila otežavaju protočnost putničkog prometa. Stoga iz Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske savjetuju građanima, ukoliko za vrijeme blagdana svih svetih i dušnog dana namjeravaju prelaziti državnu granicu s Bosnom i Hercegovinom preko graničnog prijelaza Županja Orašje, da koriste alternativne granične prijelaze.